Uvijek kažem hvala što se interesirate za Dinamo i hvala što izvještavate o Dinamu. Ko što je kolega rekao, sukladno ustaljenoj praksi, izvijestit ću vas šta se je desilo na jučerašnjoj sjednici, sedmoj redovnoj sjednici Izvršnog odbora građanskog nogometnog kluba Dinamo. Ono što je najvažnije, nakon rasprave o dostavljenom mišljenju angažiranog odvjetničkog ureda Izvršnog odbora, Izvršni odbor kluba donio je dvije odluke, citiram. Odluka o razrješenju Vlatke Peras sa pozicije predsjednice uprave građanskog nogometnog kluba Dinamo, čime prestaju sve njezine odgovornosti i prava kao predsjednice uprave. Odluka broj 2, citiram. Odluka o izvanrednom otkazu ugovora o radu radnice Vlatke Peras zbog osobito teške povrede obveza iz radnog odnosa i druge osobito važne činjenice uslijed čega uz uvažavanje svih okolnosti i interesa obiju ugovornih stranaka nastavak radnog odnosa nije moguć. Sukladno zakonu, Vlatka Peras ne ostvaruje pravo na otkazni rok ni otpremninu. Zbog zaštite interesa obje strane, detalje vam ne mogu iznijeti.